19. po redu, tako da je to najstariji i najpostojaniji natječaj za otkup radova mladih umjetnika i umjetnica. Potičemo stvaralaštvo mladih umjetnika i pozivamo ih kroz svaki natječaj da vjeruju u sebe i pokažu nam ono najbolje od sebe. Pomažemo im da nauče prezentirati svoj rad i pokazati svoju vrijednost. Evo, odlično otvorenje, okrunjeno je Grand Prix nagradom, nemam što reći nego da sam presretan. Ovakva stvar se čeka u umjetničkoj karijeri mladog autora, uspješna daska za dalje i veseli me potencijal koji nosi budućnost. Jako sam sretna i zadovoljna što sam dobila stipendiju, ceremonija je bila jako lijepa i svima bih preporučila da se prijave. Super je osjećaj. Za mene je ovo jedno prekrasno iskustvo. Suludo i predivno mi je u isto vrijeme koliko podrške stoji iza svega ovoga.